Il tremore scuola della serie. I ovdje šakotava u stazi broj 4. Sama. I evo krenula je. Krenula je prva skupina na 100 metara. I evo upišnja je krenula druga skupina na 100 metara. Tjesno je, tjesno je skroz do kraja. I uspješno je bilo treća skupina 100 metara. I staza broj 6, Danijel Dugak, Zagreb. I evo bilo najbrža skupina. Perezić i Šušnja. I neka Vojić, Perezić, Perezić. I Perezić prvi, Vojić drugi i Šutna treći.